Naime, voljela bi svojoj majci nekad u budućnosti inšala poklonuti umru. Trenutno radim u kal centru, pa smatram da te pare i nisu možda halal. Da li bi od njih plati, da od njih platila umru? Da li je ispravno, to je dozvoljeno uzeti pare od bliske osobe koja radi halal posao, pošteno zarađeno, i od tih para platiti majci umru, a da mi damo od svojih para? Naš narod kada ide na hađ kažu odnesi Pare kod brice zamijeni njegove su pare kao halal, pa da tim halal parama uplatiš svoj hač. To je samo, pa možemo slobno kazati, e, i, i izigravanje sa propisima i sa postupcima. Prva stvar, konkretno, kad je u pitanju brico i kod brice ima dosta novca koji nije halal, znači velik broj brica ili berbira briju ljudima bradu što je apsolutno haram, prema jednoglasnom stavu islamske učenjaka. Ali, ako smo mi zaradili novac na haram način i želimo sada da pošaljemo svoga oca, iako ova žena po meni nije u pravu, ali samo govorimo o e, pitanju. Čovjek zaradio novac na haram način, kaže, hoću da bavu pošlim na hađ, ode od nekog uzeti halal novca, daću taj halal novac njemu, a ja ću njemu dati. Pa to nije ništa osim, osim kao što su se, kao što su se Benu i izigravali sa propisima, pa ako im je subotom zabranjeno da lovi, u petak bace i mrežu i u nedjelju je dođu izvade. Kaže, nismo mi lovili u subotu, ali smo bacili u petak, a u nedjelju smo izvadili. Znači, jednostavno to je izigravanje sa propisima. Jedna stvar. Znači, ako je Haram, haram zarađen novac, to mu ništa ne pomaže što smo mi ošli svoj novac zamijenili sa osobom koja je to zarada na halal način. To ništa ne minja. U ovom slučaju ne vidim zašto bi bio zabranjen i neispravan novac kojeg žena zaradi u ovim kako i već zovu call centrima, pozivni centri gdje osim ako doista oni prodaju i nazivaju ljude nude im haram artikle ili haram usluge. Ali ono što znam u većini slučajeva da takvi poslovi su dozvoljeni, samim tim i novac na takav način, ako Bog da dozvoljen, ali pod pretpostavkom i da je neispravan taj novac, ništa mu pomoći, neće što ćemo ga zamijeniti s nekim kod koga je novac zarađen na halal način. Pa da rezimiramo ovaj odgovor odgovor da li je halal novac ove naše sestre koja radi u tom nekom centru za razgovore i za, za, za komunikaciju, shodno ono šta ljudima nude prilikom razgovora sa ljudima. Ako su to inšala halal usluge, halal proizvodi, onda je tako stečen novac, inšala halal i samim tim, ako Bog da možemo i uplatiti našim roditeljima od toga umru, a ako nude ono što je zabranjeno, sigurno ima u tom novcu onoga što je isporno, ali to mu ništa pomoći neće ako ga zamijenimo kod nekoga koji je taj novac zaradio na halal način. Nadam se, inša Allah, da smo shvatili odgovor.